Građani su uznemireni nakon perioda zamućenja vode na izvorištu rijeke Jadro na području grada Splita i šire okolice. Proširile su se informacije kako je voda onečišćena fekalijama i živom. Riječ je o takozvanim fantomskim nalazima izjava inspektora koji tvrde da su u vodi povećane koncentracije žive i da se ne zna odakle izvire taj element opasan za ljudsko zdravlje. Iz Županijskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo i Splitskog vodovoda i kanalizacije smiruju situaciju i jasno tvrde kako je riječ o lažnim informacijama. Pa to su sve dezinformacije. Naša voda je sukladna pravilniku o kvaliteti vode za piće. Imali smo jedno prošli tjedan kratkotrajno zamućenje i to je jedini parametar koji je zapravo odstupao od zadanih prema pravilniku koji su opet usklađeni sa parametrima s Europskom unijom. Nikakve ni mikrobiološke ni kemijske poremećaje unutar naše vodovodne vode nismo imali, niti zabilježili, niti u vrijeme najvećih zamućenja, a kamoli nakon toga. Ta priča se zapravo proširila nakon što smo dali izvješće da je voda i što se mutnoće tiče uredna i da se može slobodno konzumirati. Moram ovom prilikom reći da se živa kao i čitava paleta teških metala redovno dakle kontrolira. To za vodovod i kanalizaciju kontrolira Nastavni zavod za javno zdravstvo i sve se te koncentracije transparentno određuju i nama se šalju prema godišnjem ugovoru izvještaji o izvršenim analizama. I ove zadnje izvanredne analize su dakle pokazale da apsolutno nema nikakvoga govora da je detektirana izvjesna koncentracija žive kako znači u sirovoj vodi Jadra, tako i u vodi za piće sa slavine. Kako bi umirili građane, Županijski nastavni zavod za javno zdravstvo kao akreditirani laboratorij izvanredno je u subotu proveo analizu vode i uzeo uzorke izravno sa izvorišta Jadra i unutar Županijskog zavoda. Normalne koncentracije su 1 mikrogram po litri, maksimalne dozvoljene koncentracije. U uzorcima sa Jadra su bile 0,02. Mislim, to je 100 puta manja vrijednost od dozvoljene. Dakle, nikakvih, apsolutno nikakvih zagađenja nikada nismo zabilježili glede teških metala. Mikrobiološki je voda ispravna i apsolutno sigurna je sukladna pravilniku o vodi za piće. Sve su ovo dezinformacije. Ja bih molila naše građane i sugrađane da ne nasjedaju na to. Netko očito ima razlog zašto to radi. Iz Županijskog zavoda su istaknuli kako bi u slučaju takvog navodnog fekalnog zagađenja vode doslovno polovica grada oboljela od crijevnih zaraznih bolesti. A takve tvrdnje se odbacuju. Izvorište rijeke Jadro pitkom vodom opskrbljuje šire splitsko područje, koje osim grada Splita uključuje grad Solin, Kaštela i Trogir, te općine Klis, Podstranu i Stobreč. Radi se oko 400.000 potrošača, o kojima svaki dan, kažu iz splitskog vodovoda i kanalizacije, moraju brinuti. Voda se provjerava svaki dan internim monitoringom, i potrudili smo se da svaki dan uzmemo uzorke sa svih ovih navedenih područja. Znači, dnevno se prekontrolira otprilike između 12 do 15 uzoraka, a imamo i jedan dan u tjednu kada radimo jednu opsežniju analizu, tako da otprilike, znači, nekakav prosjek uzoraka je 15-aka, zna biti više. Stoga voda sa izvorišta rijeke Jadro je ispravna i sigurna za piće. Organizirani rad s djecom predškolskog uzrasta u Omišu je započeo 20. ožujka 1917. godine, kada su sestre Družbe služavki Malog Isusa započele rad s djecom. 100-godišnji rad predškolske djelatnosti u gradu Omišu ovog je vikenda proslavljen svečanom sjednicom, izložbom fotografija i dokumenata. Program je započeo izvedbom himne Mješovitog orkestra učenika osnovne glazbene škole Lovro Plemeniti Matačić. Na sjednici se prisutnima obratila časna sestra Maneta Mijuć u ime časnih sestara služavki Malog Isusa, koja je pobliže prisutnima objasnila početke rada predškolskog odgoja u Omišu. Ravnateljica Dječjeg vrtića Omiš istaknula je važnost predškolskog odgoja u fazi odrastanja. Meni je jako drago da mi evo radimo 100 godina i vrtić je bio i priča, najprije su bile časne, pa je onda bilo pri školi, pa smo se 77. godine odvojili iz škole, postali samostalna ustanova i od tada stvarno imamo cijelo ovo vrijeme, imamo potporu osnivača. To znači lokalne samouprave, ne znam, evo ne mogu se sad sjetiti koje godine, točno je prenešeno na lokalnu samoupravu
i oni nas prate i omogućavaju nam rad i uvjete u kojima sada radimo. Čelni ljudi grada rade sve kako bi djeci, roditeljima i svim zaposlenicima u gradskim vrtićima omogućili što bolje uvjete za rad i odgoj djece. Danas, kao što je ravnateljica rekla, 95% djece je upisano u vrtićki uzrast, odnosno u predškolske odgojne obrazovne ustanove. Tako da možemo biti izrazito zadovoljni. Dakle, grad Omiš u svakom slučaju podržava dječji vrtić i evo, ove godine smo u planu je otvaranje dječjeg vrtića Ribnjak, prošle godine smo otvorili dječji vrtić u Kučićima, u planu je još opremanje, prošle godine smo također opremali vrtiće didaktičkim materijalom, kupili smo novo dostavno vozilo i kontinuirano ulažemo kako bi poboljšali uvjete i da djeca imaju što bolje uvjete, da se djeca osjećaju ugodno, poštovano, sretno i veselo. Važnost predškolskog odgoja podupiru državne institucije. Njihova je podrška neizostavan čimbenik, potreban za kvalitetan rad odgojno-obrazovnog sustava. Ulaganje u mlade ljude je jedno vrlo, vrlo važno područje i mislim da nam svima treba više svijesti da doista je najsigurnija i najbolja investicija u mlade ljude koji će biti budućnost i nositelji razvoja Republike Hrvatske. Ja sam za predškolski odgoj vezan jer sam 10 godina svog života proveo kao ravnatelj vrtića, tako da mi je posebno bilo drago biti danas ovdje i naglasiti vrlo veliku važnost predškolskog odgoja u sustav odgoja i obrazovanja koji nije samo dio nego i temelj sustava odgoja i obrazovanja. Jer briga za našu djecu je briga za budućnost. Klapa Bepo i Klapa Pasika svojim nastupima su uveličali ovaj događaj. Nakon svečane sjednice uslijedila je izložba fotografija i dokumenata na koju je prikazan dugogodišnji rad dječjih vrtića u radu. Najljepše je biti dijete, no nažalost prekasno postanemo toga svjesni. Nakon obitelji, vrtić je za većinu djece i svima nama najsretnije mjesto davno zaboravljenog djetinjstva. Prosječna procijepljenost na području Splitsko-dalmatinske županije prije 2 godine iznosila je 86%, a upravo sada ova županija uz Dubrovačko-neretvansku prednjači u zabrinjavajućem trendu sve manjeg cijepljenja djece protiv ospica. Zadnji podaci pokazuju da je Splitsko-dalmatinska županija na zadnjem mjestu u državi po procijepljenosti protiv ospica. U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo županije Splitsko-dalmatinske tvrde kako je to vrlo zabrinjavajuće, te da to sa sobom nosi određene posljedice koje možemo očekivati. Posljedice su te da će se zbog tako loše procijepljenosti skupiti sigurno, ako se već i nije skupilo, onaj kritični broj osjetljive djece, dakle koji je potreban da dođe do epidemije morbila. U mogućoj epidemiji najugroženija su svakako necijepljena djeca, odnosno djeca do godinu dana starosti koja se po kalendaru Zavoda za javno zdravstvo inače ne cijepe. Također sa ovom vrstom cjepiva koju imamo u Hrvatskoj necijepeni djeca koja boluju od nekih drugih kroničnih bolesti gdje virusna cjepiva ne bi dobro djelovala. Međutim, i njih bi se moglo zaštititi kada bi procijepljenost onih skupina koje se mogu cijepiti bila visoka, odnosno iznad 90%. U ovoj situaciji kada je procijepljenost vrlo niska, postoje veliki rizici za pojavu epidemije. Morbili su jako ozbiljna bolest, naročito ako dobije dojenče, dakle dijete do godinu dana, upravo oni koji se ne cijepe, jel? Dakle, za njih može biti i po život opasna. Također, jasno, i za djecu koje boluju od neke druge kronične bolesti. Nažalost, ima i takve djece. I jasno da bi oni bili još u goroj situaciji, dakle, ugroženiji nego ova druga djeca. Cijepnje protiv morbila ili ospica u Hrvatskoj je obavezno, međutim, pogotovo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, procijepljenost je vrlo mala. Stručnjaci vide i koji je razlog toga, te smatraju da postoji nekoliko faktora. Jedni od njih su negativni medijski napisi, to je sigurno. Jedno od tih razloga su takvi napisi koji, dakle, neosnovano govore o nekakvim teškim posljedicama cijepljenja kao što su autizam i tako dalje, tako dalje. Preširok krug kontraindikacija. Dakle, za svako cijepljenje postoji neka kontraindikacija, postoji momentalna, je li kratka, postoji duža, postoji ono doživotna kontraindikacija. I u tim svim momentima pa vidjeli smo da se pronalaze preširoke kontraindikacije upravo za takva cijepljenja. U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije nude rješenje svim roditeljima koji imaju bilo kakve nejasnoće i dileme u vezi s cijepljenjem protiv ospica, a to je da se posavjetuju sa stručnjacima, epidemiolozima i pedijatrima i upitaju ih za savjet i sve ostale informacije. Cijepljenje je svakako poželjno, ali i obavezno.